Već dakle vidimo upućen je bivši ministar Tolušić prema nalogu ureda Europskog javnog tužitelja. S obzirom da se cijela priča sa vinarijom već neko vrijeme provlači kroz medije, je li ovakva raspad situacije u skladu s vašim očekivanjima? Naravno da je u skladu sa mojim očekivanjima. Vi jako dobro znate i moje mišljenje o HDZ-u kao naprosto presuđenoj kriminalnoj organizaciji. Ali ste mogli očekivati, s obzirom da naši istraživački novinari, nažalost, oni rade posao državnog odvjetništva, oni otkrivaju afere koje se onda ne procesuiraju, ali eto, imamo na svu sreću ured Europskog javnog tužitelja koji ne da da se novac hrvatskih građana, jer EU novac i novac hrvatskih građana tako pomahnitalo krade od strane HDZ-ovaca. Dakle, dovoljno je danas biti ministar u vladi Andreja Plenkovića da ti policija pokuca na vrata. Ništa neočekivano. Ono što bih ja istaknula je da su zapravo ministri EU fondova i regionalnog razvoja za projekt Slavonija kojim se diči Andrej Plenković. Sjećate se koliko se dičio revitalizacijom Slavonije i tako dalje. Pa ovako Andrej Plenković revitalizira Slavoniju namještajući na resorna ministarstva upravo ljude koji će znati izvući novac hrvatskih građana za sebe i za HDZ-ove i atake. Podsjećam, ministrica Žalac, danas ministar Tolušić, očekujem nastavak ove priče zbog ovakvih građani Slavonije koji su pošteni, koji trebaju dobiti poticaj za svoj rad, ne dobivaju, zato što novac ide u džepove HDZ-ovaca. Andrej Plenković je uspostavio kriminalni režim. Kriminalni režim koji štiti, koji potiče odabirom ovakvih kadrova. Mislim da je krajnje vrijeme da se kaže ne Plenkovićevom kriminalnom režimu. Jednom sam ga usporedila sa Sanaderom, danas mislim da je Sanader mala beba za Plenkovića. Ovo nije prvi put da ured Europskog javnog tužitelja reagira na ovakav način. I sami ste spomenuli bivšu ministricu Žalac koja je također uključena prema nalogu europskih institucija. Što to pak s druge strane govori o uredu hrvatske pravosudne institucije? Pa i o tome znate moje mišljenje. Naime, sama državna odvjetnica je priznala javno da Andrej Plenković utječe na to kako će ona reagirati. Nazove ju, dakle, kao zlato, reagiraj na ovo ili na ono. Očito da na ovakve stvari Andrej Plenković ne želi reakciju DORH-a i kažem sva sreća da imamo ovdje i ured Europskog javnog tužitelja koji neće dozvoliti da se novac hrvatskih građana krade. Ne zaboravimo, u državnom proračunu se najprije osiguraju sredstva za europske projekte, a onda ukoliko je sve u redu, takva se sredstva refundiraju. Brojni su projekti u provedbi, za brojne projekte je utvrđeno da nisu u redu, za brojne projekte koji su refundirani iz sredstava europskog proračuna se zapravo sada posredstvom javnog tužitelja utvrđuje da nešto nije dobro i to će platiti hrvatski građani. Ko će vratiti 2,5 milijuna kuna koje smo tako lako dali Tolušiću? Pa neće Tolušić sam vratiti to. Vratit će hrvatski građani.